Mi smo građanska inicijativa za slobodnu Palestinu i ovo je jedna od naših akcija kojom upozoravamo da hrvatska vlada nije postupila u skladu sa međunarodnim humanitarnim pravom i sa refleksijom vlastitog ratnog i izbjegličkog iskustva kada se to radi o genocidu u Palestini. Ovih posljednjih dana vidjeli smo kako je uništena i posljednja funkcionalna bolnica u Palestini, kako izraelska vojska nemilosrdno napada, bombardira i izgladnjuje ljude u Palestini, a hrvatska vlada pri tome šuti. Znamo i sjećamo se u nedavnoj prošlosti kako je glasala i protiv rezolucija koje su tražile zaustavljanje paljbe u Gazi i smatramo da ovo Ministarstvo vanjskih poslova nije učinilo sve potrebne diplomatske i političke korake od slanja diplomatske prosvjedne note veleposlanstvu Izraela do glasanja za prekid paljbe u Gazi pa sve do slanja ozbiljnije humanitarne pomoći u samu Gazu. Jednako tako ova vlada često instrumentalizira židovsko iskustvo holokausta i instrumentalizira teška iskustva potomaka i rijetko preživjelih holokausta kako bi opravdala svoj stav podrške prema državi Izrael. Naravno da se tome protivimo jer smatramo da je i ovaj genocid u Palestini kontinuitet iste povijesti i da su i antisemitizam i ova vrsta islamofobije koju naša vlada iskazuje zapravo dvije strane istoga novčića, odnosno istoga rasizma.